Poštovani gledatelji, dobar vam dan u prvim ovotjednim vijestima televizije Jadran. Danas smo za vas pripremili sljedeće. Predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović jutros posjetila Kaštela i Trogir. Donosimo izvještaj sa 301. Sinjske alke i proslave Dana pobjede i domovinske zahvalnosti te Dana hrvatskih branitelja u Kninu. Sandeep Kumar, indijski veleposlanik u Republici Hrvatskoj, posjetio grad Omiš. U dvorcu Vituri u Kaštel Lukšiću svečano otvorena manifestacija Legenda o Miljenku i Dobrili. Na području Žrnovnice u zaleđu Splita jučer ujutro je buknuo požar oko 7 sati i 50 minuta, a na požarište su poslane sve raspoložive vatrogasne snage sa šireg splitskog područja. Zbog jakog vjetra u gašenje se nisu mogli uključiti kanaderi i air traktori. S vatrom se na terenu borilo 70 vatrogasaca i 10 DVD-ova, javne vatrogasne postrojbe grada Splita i DIP-a Divulje. Na raspolaganju im je bilo 25 vozila. Zbog gašenja požara neko vrijeme za cijeli promet bila je zatvorena i lokalna cesta, a gašenje su otežavali povremeni jaki udari vjetra. Požar je ipak prije noći lokaliziran. Predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović boravila je danas u neslužbenom posjetu u gradu Trogiru. Nakon gradilišta mosta Kopno-Otok Čiovo, predsjednica je obišla trogirske kulturne znamenitosti. Predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović u Trogiru je najprije obišla gradilište mosta Kopno-Otok Čiovo. Zadovoljna je dinamikom radova i nada se kako će iduće godine kada most bude pušten u promet, gužve biti višestruko smanjene. Potom je obišla samostan Benediktinki, crku Svete Barbare, Svetog Sebastijana i katedralu Svetog Lovre. U Trogiru su je dočekali čelnici gradske vlasti. Obišla je najuži dio grada, gradske jezgre, posjetila je Benediktinski samostan i razgovarala sa časnim sestrama, našim koludricama. Zatim je upalila svijeću ovdje u memorijalnoj kapelici u crkvici Svetog Sebastijana. Svetog Sebastijana koji je isto tako bio mučenik, gdje su i memorijalna imena naših mučenika, naših branitelja, tu je zapalila svijeću. Posjetila je katedralu i malo se otpustila sa građanima uz kavu i dojmovi Trogira kao i prošli put su joj izuzetni, tako da ona vrlo rado dođe u Trogir. Ovo je bio jedan službeni posjet, ali bez nekih velikih radnih misija. Došla je posjetiti, uviditi kakva je zapravo gužva u Trogiru ove godine i za razliku od iduće godine, kao što je i konstatirala sama, će sigurno ta gužva izgradnjom mosta biti daleko, daleko manja. Nakon razgledavanja kulturnih znamenitosti u Trogiru, predsjednica je stigla na glavni gradski trg gdje su je pljeskom pozdravili okupljeni građani. Uz kavu je nakon toga uživala u pogledu na veliko arhitektonsko zdanje, katedralu Svetog Lovre. A nakon Trogira predsjednica je stigla i u Kaštela. Posjetila je dvorac Vituri i razgledala stalni postav muzeja grada Kaštela. Predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović stigla je morskim putem u Kaštela s južne strane dvorca Vituri. Putem su je pozdravljali okupljeni kaštelani, ali njihovi gosti, među kojima je bio i bivši predsjednik Ajduka Hrvoje Maleš. Nakon ugodnog razgovora predsjednicu je dočekala pjesma. Nek ti kušin bude stina, al Hrvatsku sine voli. Nek ti kušin bude stina. Pjesma je predsjednicu dočekala i u dvorcu Vituri, koja traje još od prethodnog dana kada je otvorena manifestacija Legenda o Miljenku i Dobrili, čija je predsjednica pokroviteljica. Zato su je u dvorcu dočekali kaštelanski ljubavnici Miljenko i Dobrila, ku Dante Zaninović, a potom je razgledala postav muzeja grada Kaštela. Pa evo, upoznali smo kratko predsjednicu s onim što se u Kaštelima radi, kakva je pozicija Kaštela, što nam je zanimljivo, u kojem smjeru idemo. Jasno da smo dobili potporu i obećanja da što god bude u mogućnosti od strane predsjednice ureda da će nam biti na raspolaganju. Žao nam je što evo, vremenski je ipak to ograničen posjet na nekih sat vremena. Vjerujem da će biti prilika i za nešto drugo i nešto više. Kaštela uistinu ima i toga i povijesnog i kulturnog.
i znamenitog i svega ostalog što smo radili zadnjih 20-ak godina. Imamo se čime pohvaliti i što pokazati. Ja vjerujem da će u budućnosti biti vremena za tako nešto. Uz predsjednicu je bio i župan Splitsko-dalmatinski Zlatko Ževrnja, koji je s predsjednicom ipak porazgovarao o važnijim projektima u županiji. Pa nije bio onaj klasični radni posjet. Mislim da je gospođa predsjednica na jednom ovako polugodišnjem odmoru, koliko ga može imati, nakon Sinjske alke. Znači, danas malo čuti ne samo o kulturnim znamenitosti, već i pojedinim projektima grada Kaštela, ali ja osobno sam imao prilike upoznati s nekim važnim županijskim projektima. Nakon posjeta Kaštelima, brojni uzvanici ispratili su predsjednicu koja je uživala u plovidbi Kaštelanskim zaljevom. Sandeep Kumar, indijski veleposlanik u Republici Hrvatskoj, danas je posjetio grad Omiš. S gradonačelnikom Ivanom Kovačićem i direktoricom turističkog ureda Omiša Petrom Bartulović razgovarao je o mogućnostima daljnje suradnje između indijskog veleposlanstva i grada Omiša. Indijski veleposlanik u našoj zemlji Sandeep Kumar na dužnost je stupio prije točno godinu dana, a Hrvatska ga i dalje fascinira svojim ljepotama i toplinom ljudi. Oduševio ga je tako i grad Omiš, čim je ulicama nakon sastanka u gradskoj upravi i sam prošetao. Omiš is beautiful, and it's not just the beauty of the landscape, it's the beauty of the spirit of the people, very friendly, and that's why it's always uplifting to be in Omiš. Glavni cilj posjeta gospodina Kumara bilo je uvođenje ekonomske dimenzije i sadržaja u postojeće prijateljske odnose veleposlanstva Indije i grada Omiša. Iako do danas takva suradnja nije postojala, mogućnosti su zaista velike. Indija je posljednja 20-ljeća svjetska velesila čije gospodarstvo na zavidnoj razini. Pa ovo je prvo sastanak, bio je sastanak upoznavanja koji će se na kraju najvjerojatnije razviti u buduće radne sastanke. Teme do koje su dominirale, znači mogućnost suradnje ovih lokalnih sredina, dakle kompletno u stvari Republike Hrvatske, ali lokalnih sredina sa pojedinim gradovima ili sad naravno i sa Indijom, kako se tiče bilo kakve ekonomske suradnje, tako i turizma i naravno i pri upoznavanju indijske kulture kod nas, znači sa domaćim stanovništvom. Obje se strane slažu da je riječ o produktivnoj razmjeni iskustva i prijedloga kojima bi se unaprijedilo gospodarstvo. Tako su se iskristalizirala određena područja na kojima je moguće razvijati daljnju suradnju. To je prije svega turizam, ali i poljoprivreda. Ideja je mnogo i zato sljedeći korak treba biti upoznavanje s poslovnim ljudima Omiša. And we have identified certain areas where there is a possibility that India and the city of Omish can work together given the right opportunities. These are textiles. I believe Omish is strong in aluminium, in tourism, in also agriculture, in some fields, pasta and other food products. So next time I come, I would be happy to visit these sites and also meet with the business people as a one-to-one relationship to see how we could explore the possibility of doing more business and investment between India and Omish. Iako Omish za sada ne posjećuje velik broj indijskih turista, turistički sektor može puno toga ponuditi, a plan je da se osmisli manifestacija u Omišu poput Dana indijske kulture, kojom bi se običaj i kultura ove goleme zemlje više približila Omišanima i njihovim gostima. Pa, jako malo, naravno, to nije neko naše ciljno tržište, ali kao prijedlozi koje veleposlanik iznio su stvarno bili jako zanimljivi. Dakle, osim privlačenja indijskih turista, mi bi željeli uspostaviti suradnju, organizirati jedan tematsku manifestaciju, zapravo i prezentaciju Indiju i mogućnost Indije u Omišu za sve naše turiste i lokalno stanovništvo i vjerujem da će se ta suradnja zaista realizirati na obostrano je to zadovoljstvo. Čini se kako je indijsko-omiška priča tek započela svoju, nadamo se, dugovječnu vezu. S jednim pogotkom u sridu i dva puta u dva, po drugi puta u alkarskoj karijeri, alkar Tino Radanović okitio se najvećim mogućim naslovom te tako postao slavodobitnik 301. alke. Sin je tako jučer bio središte kulturnog, zabavnog, sportskog, ali i političkog života Splitsko-dalmatinske županije. Više u prilogu.
Nadmetanju 17 alkara Kopljanika za slavodobitnika 301. alke nazočio je cijeli državni politički vrh te ostale brojne osobe iz javnog, političkog, vjerskog i društvenog života Hrvatske. Osim njih, alci je nazočilo više od 6.500 gledatelja. Pitali smo neke od njih što za njih znači alka. Pa ja mislim da svim Sinjanima to znači ljubav, ponos i diku. Dani alke su dani kad se svi skupa vidimo, kada naše srce lupa, onako junački lupa i na svaku budnicu i na ovu našu povorku i na svaku pogodak u sridu. Tako da, evo, drago mi je, naravno, poslije imam i obitelj i sad već i moja unuća dolazi, evo prvi put ove godine, dolazi moja najstarija unuka, isto tako na alku, prvi put gledat alku. Viteško alkarsko društvo Sinj organiziralo je u travnju predstavljanje Sinjske alke u zgradi Ujedinjenih naroda u New Yorku prigodnom izložbom pod naslovom Sinjska alka 300 godina, a u organizaciji izložbe sudjelovala je i Gordana Čačinović. Bilo je jako uzbudljivo to predstaviti zemlji koja je mlađa od 300 godina. U zgradi UN-a gdje su članice, 192 članice UN-a posjetili, naučili nešto više nego što su prije znali o Sinjskoj alci, stvarno unikatnoj, kako se kaže, unik alci igri koja se u ovom našem gradu ponosom održava tolike godine. Osim New Yorka, alkari su prošle godine posjetili i ured europarlamentarca Andreja Plenkovića u Briselu, aktualnog predsjednika HDZ-a koji već godinama prati Sinjsku alku. I ovaj put na 301. Sinjskoj alci, jako lijepa atmosfera, jedan lijepi kontakt sa našim domaćinima, sa članovima Viteškog alkarskog društva. Prošle godine je bila 300. obljetnica Sinjske alke i tada sam doveo više od 65 članova Viteškog alkarskog društva u Brisel, u Europskom parlamentu. Imali smo krasnu izložbu, predstavili ovu veliku baštinu Cetinske krajine našim kolegama i zaista mi je zadovoljstvo uvijek doći u Sinj. Slavodobitnik 301. alke je alkar Tino Radanović, koji se s ukupno 7 punata nakon 3 trke po drugi puta u alkarskoj karijeri okitio najvećim mogućim naslovom. Do trofeja je stigao s jednim pogotkom u sridu i 2 puta u 2. Ne znam kako bi vam opisao osjećaj, dječački san ostvaren po drugi put. Obzirom na vremenske uvjete praćene kišom i vjetrom koji su prethodili samoj alci, upitali smo slavodobitnika je li bilo teško nastupati. Pa nije, nama je svaka alka ista. Nekad je vruće, nekad je kiša, nekad je vjetar, ali ono, šta žešće je to bolje. Jesi li imao osjećaj prije ove same alke da možeš postati slavodobitnik? Pa ne znam, možda i jesam malo. Svake godine se nadam isto, pripremam se isto i ovu godinu sam bio dobro spreman, konj je bio dobro spreman i potajno smo se nadali. Nakon druge trke trojica alkara su imala po 5 punata, stoga smo upitali Tina je li nakon treće trke kad je pogodio u 2 bio siguran da je pobjedio sa 7 punata. Pa s obzirom da sam imao svoga prijatelja Alena koji je ove godine strašno opasan i gađa alke kao nikad do sad, nisam baš bio uvjeren da sam pobjedio sa 7 punata, ali dobro je ispalo. Da se malo začini, jesi se možda nadao nekom pripetavanju ili? Pa draže mi je da sam dobio bez pripetavanja, ali pripetavanje sa Alenom bi bilo stvarno doživljaj. Slavodobitnika alke Viteško alkarsko društvo nagradilo je slavodobitničkim plamencem Hrvatske trobojnice, zlatnom plaketom alke i novčanim iznosom od 40.000 kuna, a pokroviteljica alke predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović sa zlatnim prstenom s hrvatskim grbom i sabljom. Momka slavodobitnika Marija Bošnjaka Vad je nagradio sa zlatnom plaketom alke, dok ga je predsjednica nagradila sa srebrnim prstenom s hrvatskim grbom i kuburom. U dvorcu Vituri u Kašta Lukšiću sinoć je svečano otvorena manifestacija Legenda o Miljenku i Dobrili koja traje do 11. kolovoza. Na svečanosti otvaranja prisutni su mogli pogledati predstavu o najpoznatijim kaštelanskim ljubavnicima. Uprizorenje Legende i ove godine upriličilo je Kaštelansko kazalište u suradnji s Kudom Ante Zaninović, a sve pod redateljskom palicom Roberta Rapunje. Uloge mladih ljubavnika ove godine igrali su Aneta Grabovac i Donat Zeko.
Pa bilo je divno raditi u svakom slučaju. Ove godine sam dobila novog partnera za Miljenka i odmah je to drugčija energija i na sceni. Drugo je živo biće pored tebe u ostalom. I ove godine su dodane jedno 3-4 scene, što znači da smo na neki način obnovili i osvježili predstavu. Iskustvo je divno, svaki put nešto novo naučim. Iako Dobrila kao lik ima ogromnu promjenu, a to je sama smrt Miljenka, ode u ludilo i to mi je bilo na prvu izuzetno teško naći to u sebi, ali na kraju kopaš po sebi i nađeš to. Podsjetimo, trogirske plemičke obitelji Vituri i Rosani imale su posjede i kaštele u Kaštelukšiću. Plemička obitelj Vituri imala je kći Dobrilu, a plemić Rušinić sina Miljenka. Među njima se razvila ljubav, ali obiteljska svađa prisilila ih je da se potajno vole. Ljubav na kraju završava tragično, smrću ljubavnika. Zajedno su pokopani u crkvici Svetog Ivana u Rušincu. Umjesto imena, nad grobom im stoji natpis u kamenu, pokoj ljubavnikom. Polazimo od toga da je legenda po tome što je, to je dešavalo se u krajem 17. stoljeća ili točnije 1687. godine i narod Kaštela je to, taj događaj prepričavao usmenim putem na preliba, na usmenom predajom. Međutim, i jedna i druga obitelj, i Rušinić i Vituri su nastojali da se to ne širi, da se ne zna za to, jer je u ono vrijeme bila to velika sramota za događaj u plemičkim obiteljima na taj način. Prema tome, mi danas možemo sa sigurnošću tvrditi da je to bila istina. Poslije predstave organizirana je degustacija jela svjenčane trpeze Miljenka i Dobrile u atriju dvorca Vituri. Riječ je o rekonstrukciji delicija s kraja 17. stoljeća. Unatoč početnoj nervozi organizatora, događanje je popraćeno oduševljenjem prisutnih. Bili smo svi skupa malo nervozni, znate kako kad ste organizator, onda imate nekakve dodatne i očekivanja i dodatne strahove. Ovaj put je to bilo vrijeme. Tako da nas je ono malo ono držalo u nervozi do zadnjeg časa, hoćemo uspjeti održati predstavu, hoće li bura biti prejaka, neka su se događanja otkazala, evo, tako da smo zaista sretni i zadovoljni što smo uspjeli održati predstavu i što je bilo ovako zaista dobra. Bilo je nekakvih novih momenata, novih glumaca koji su ušli u likove već poznate, a i novih likova koji su uvedeni u samu predstavu, tako da je bilo zaista, mislim, stvarno izvrsno. Cilj manifestacije je učiniti grad Kaštela poznatim upravo po ovoj legendi te ga postaviti na kartu svjetskih destinacija povijesnih romantičnih gradova. I ove godine manifestacija je održana pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović. U Kninu se 5. kolovoza svečano obilježio Dan pobjede i domovinske zahvalnosti, Dan hrvatskih branitelja te 21. obljetnica vojno-redarstvene akcije Oluja. U Kninu je bila i ekipa Televizije Jadran. Rijeke hodočasnika od ranih jutarnjih sati slijevali su se u hrvatski kraljevski grad Knin, a orkestar oružanih snaga budistom je najavljivao dan koji će zlatnim slovima biti upisan u hrvatsku povijest. Branitelji svih krajeva lijepe naše Hercegovine pa i cijeloga svijeta došli su odati počast junacima velebne vojno-redarstvene operacije. To su bili zaista dani ponosa i slave, zajedništva, jedinstveni su u ocjeni svi koji su stigli tog dana na proslavu u Knin. Hrvatska danas, 21 godinu poslije, slavi i obilježava svoje oslobađanje, svoju pobjedu, slavi naše zajedništvo, slavi naše jedinstvo. I danas, 21 godinu poslije, ovdje Hrvatska je zajedno. Hrvatski branitelji sa svojim narodom, stradalnici Domovinskog rata, ponosni, okupljeni oko jedinstvenog cilja, kako te ideale koji su nas nosili za vrijeme Domovinskog rata pretočiti u jednu viziju razvoja modernog, bogatog, prosperitetnog društva. Za svakoga od nas koji je došao u Knin i prisjeća se tih veličanstvenih dana, naše pobjede, hrabrosti, umješnosti naših vojnika, prije svega zapovjednika koji su pokazali sve ono što vojnik u to vrijeme treba pokazati, jednu želju za slobodom, jednu želju da živi bolje i u tim veličanstvenim trenucima svakako je sve ono što se sažimalo punih 5 godina tijekom Domovinskog rata izišlo na površinu. Ja vjerujem evo da svi mi koji smo danas ovdje uživamo u svakom trenutku i rado se prisjećamo tih dana.
Nema ljepšeg dana, ovo je 21. obljetnica vojno-redarstvene operacije Oluja koja je kruna svih pobjeda. I naravno da je svaki Hrvat, a naročito ja kao ministar obrane i svi pripadnici oružanih snaga smo izuzetno ponosni na današnji dan i sjećamo se naše veličanstvene i čiste pobjede. Potom su zastavu na Kninskoj tvrđavi podigli pripadnik počasno zaštitne bojne uz nazočnost hrvatskih branitelja te pripadnika gardijskih bojnih hrvatske kopnene vojske nositeljica tradicije Tigrova, Gromova, Kuna, Pauka, Sokolova, Puma i Vukova. Svečano se potom preselila na trg dr. Ante Starčevića kod spomenika Hrvatske pobjede Oluja 95, gdje je počast poginulih hrvatskih vitezovima odala naša predsjednica sa cijelim državnim vrhom, hrvatskim ministrima i izaslanstvo hrvatskih branitelja, naše županije, grad Knin te brojni drugi. Na početku je nazočne pozdravio ime hrvatskih branitelja umirovljenih puknulih Ivica Glavota, ratni pripadnik specijalne jedinice policije Bat Split. Izreću svoje mišljenje za koje ne sumnjam da ga dijelim sa svima vama. Slavimo 21. godišnjicu veličanstvene pobjede na velikosrpskim fašističkim pretenzijama na kraju 20. stoljeća i točka. Kako ćemo slaviti? To je samo naša odluka i niko nikada neće moći niti smjeti određivati. Svi oni koji ne žele slaviti široko im je bilo bolje. I ako smo bili razoružani 90. Vodstvo pokojnog predsjednika doktora Tuđmana u snažnu želju i vjeru te nemale žrtve izvojevali smo slobodu hrvatskom narodu i svim građanima Republike Hrvatske. Oluja je bila samo najveći hrabri krunin Domovinskog rata. Bili smo potešteni povijesnom prilikom da smo sudionici stvaranja Republike Hrvatske, za koju su mnogi prije nas patili i ginuli, ali nisu dosanjali svoj san. Nazočnima se potom u nadahnutom govoru obratila i hrvatska predsjednica odavši počast na početku prvom hrvatskom predsjedniku, njegovim savjetnicima te svakom poginulom pripadniku Hrvatske oružane sile u Domovinskom ratu. S osobitim poštovanjem i zahvalnošću sjećam se prvog hrvatskog predsjednika i vrhovnika dr. Franje Tuđmana. Načelnika glavnog stožera oružanih snaga Republike Hrvatske, generala Zvonimira Červenka. Ministra obrane Gojka Šuška. I svih poginulih, preminulih, zatočenih, nestalih vojnika i policajaca. Slava svim junacima Oluje! Svetu misu za domovinu u crkvi Gospe Velikog Hrvatskog krsnog zavjeta je služio biskup Jure Bogdan uz koncelebraciju brojnih svećenika. Danas su nam srca puna radosti i zahvale, jer slavimo dan pobjede i dan domovinske zahvalnosti. Danas klikće sav vjerni narod od Vukovara i Aljmaša preko Bistrice, Poreča i Trsata do Dubrovnika i Prevlake, uzdižući molitve Bogu o svojoj majici pomoćnici, blaženoj djevici Mariji. Danas u kraljevskome gradu Kninu srce hrvatsko kuca jače, jer njegove su misli i osjećaji usmjereni prema jednom povijesnom događaju pobjedi hrvatske vojske koja nas je dovela do slobode i mira. Svečanost je okončena koncertom Pobjeda za heroje, a na stadionu nogometnog kluba Dinara pred više desetaka razlaganih posjetitelja su nastupili brojni izvođači i predvođeni orkestrom Hrvatske ratne mornarice i klapom Sveti Juraj, tamburaškim orkestrom HRT-a, a naravno i nezaobraznim Markom Perkovićem Thompsonom. Organiziran je ovom prigodom i call centar, a sav prihod od gotovo 700.000 kuna ide za obnovu vodotornja u Vukovaru. Savjet mladih grada Trogira je u Kneževom dvoru u sklopu Međunarodnog tjedna mladih proglasio pobjednike foto natječaja Trogir u fokusu. Riječ je o natječaju organiziranom od strane Savjeta mladih grada Trogira pod pokroviteljstvom grada i turističke zajednice. Tema natječaja bila je Trogir, grad kao vrijeme star. U konkurenciji od 22 fotografije prvo je mjesto osvojila Petra Kakić, drugo Ana Curavić, a treća je nagrada pripala Zlatanu Letici. Najčešće volim umjetničku fotografiju, znači bilo što se spada u pojam umjetničke fotografije, između ostalog volim i portrete i street fotografije koje se ne stignem previše baviti street fotografijom.
isto tako ova fotografija, ovu fotografiju sam izabrala zato što bila sam inspirirana fotografijom jedne prijateljice koju je objavila na jednoj društvenoj mreži i odlučila sam uhvatiti trenutak na način ona tri volta, to je tri dijela prozora, pare kao triptik, što je zapravo slika u srednjem manjeku za tri dijela slike. Natječaj je organiziran u svrhu promocije grada Trogira, njegovih ljepota i posebnosti, a cilj mu je osim promocije grada i njegovih turističkih vrijednosti upoznavanje javnosti s kulturnim, povijesnim, turističkim i svim ostalim znamenitostima grada te omogućiti natjecateljima osvajanje vrijednih nagrada. Ove godine smo isto razmišljali o temi, izabrali smo Trogir, grad kao vrijeme star, jer znamo da je Trogir UNESCO, po zaštiti UNESCO i željeli smo iskoristiti tu njegovu ljepotu kako bi mladi slikali, uhvatili dobar moment, spojili ljude i arhitekturu i mislim da zaista možemo biti zadovoljni sa pristiglim fotografijama. Trogir ima puno toga za reći, ali se nekad sve ne može iskazati riječima. Svijetu želimo prenijeti poruku da slika vrijedi više od 1000 riječi. Vlastiti pogled, doživljaj i emocija su jedinstveni, ističu organizatori. Trogir kao nijedan grad plijeni zapravo fotografijom. Neovisno gdje se uperi objektiv fotoaparata, dobijete jednu prekrasnu sliku. Ja sam evo malo prije pregledavao sve ove uratke, više ih je nego lani, to znači da se trend nastavlja, da ćemo do godine imati još bolji odaziv i stvarno ima nekoliko impozantnih fotografija zaustavljenog vremena, a i novog vremena zapravo, to znači kroz zaustavljeno vrijeme, novo vrijeme, to znači da Trogir nije stao, da je Trogir živ. Stručni žiri dodijelio je prvu nagradu od 1000 kuna, drugu od 750 kuna i treću nagradu od 500 kuna. I za sam kraj vijesti prisjetimo se važnih tema dana. Predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović jutros posjetila Kaštela i Trogir. Donosimo izvještaj sa 301. Sinjske alke i proslave Dana pobjede i domovinske zahvalnosti te Dana hrvatskih branitelja u Kninu. Sandeep Kumar, indijski veleposlanik u Republici Hrvatskoj, posjetio grad Omiš. U dvorcu Vituri u Kaštel Lukšiću svečano otvorena manifestacija Legenda o Miljenku i Dobrili. Poštovani gledatelji, toliko za danas u vijestima televizije Jadran. Ostanite uz naš program i do sutra. Lijep pozdrav!